Mislim da je to samo dobro došlo. Mislim da sustav pravosuđa u Hrvatskoj, sudstvo u Hrvatskoj je na najnižim granama, a i povjerenje građana, kao što znamo, prema sudstvu je na najnižim granama otkad postoji Hrvatska država. Sasvim je sigurno da je i to jedna tema koja pokazuje kako naše sudstvo funkcionira,